Stvar je u tome da, na prvo pitanje, tko sve može snimiti film, ja mislim da svatko može snimiti film. Dok mnogi učenici provode svoje vrijeme na ekranima zbog online nastave. Iza pojedinih malih zaslona dešava se ipak nešto zabavnije. Unatoč epidemiološkim mjerama, na naše zaslone i u naša srca uspjeli su se uvući mali i veliki redatelji. Dobro, super, idemo dalje. Mali i veliki redatelji je naziv za filmske radionice koje provodi Centar za razvoj osobnih kompetencija i zaštitu ljudskih prava, zajedno sa udrugom za promicanje pozitivne afirmacije mladih u društvu, IMPRES. A sve se to dešava uz podršku i mentorsku palicu filmskog redatelja Tomislava Šobana. Znate li da je važno da mladi uče o filmu ili kroz film? Pa mogu ti samo jednom riječi odgovoriti, apsolutno da. Mislim, evo, 3 riječi. A u svakom slučaju to je nužno. Mislim da to razvija s jedne strane kreativne neke procese. Tako da zapravo je blizak svima. Ljudi zapravo isto tako jako puno mogu učiti o sebi, o odrastanju, o drugim ljudima, staviti se malo u tuđu kožu i to je ono zapravo još dodatno bitno. Radionice u sklopu projekta održavaju se online svaki petak i ponedjeljak od 19:30 sati do 21:30 sati, sve do toplog mjeseca lipnja. A s obzirom da je sve online, na jednom mjestu uspjela se stvoriti ekipa malih redatelja iz raznih dijelova Hrvatske. Ok, super, idemo kraj. Mali veliki redatelji će svoje polaznike ovaj mjesec uvesti u stvaranje 7. umjetnosti kroz analizu, gledanje filma i mnogo zabave. Na njima će svi zaljubljenici u filmu imati priliku da se iskušaju u ulozi redatelja te dobiti priliku za sudjelovanjem u stvaranju vlastitoga filma. Sretno svima!